što predviđate za koliko, koliko se vidjela u odluci ugljen, toplinska energija, plin i električna energija. Tako je. Za koliko vrijeme možemo biti sigurni? Što se tiče odluka koje su donesene, a odnose se na kreditno zaduženje HEP-a, odluka cjelovita se zapravo odnosi na sigurnost opskrbe energentima u našoj domovini. Naime, svjedočimo svi ruskoj agresiji na Ukrajinu. U toj situaciji došlo je do velikog porasta cijena i ono što mi kao država moramo osigurati je neometana opskrba energentima i kućanstava, a i gospodarstva. Iz tog razloga dana je suglasnost na kreditno zaduženje HEP-a do 600 milijuna eura, upravo kako ta sigurnost opskrbe ne bi došla u pitanje. Kada govorimo o cijeni naftnih derivata za sljedeći tjedan, potrebno je naglasiti kako jedan od elemenata kako se dolazi do te cijene je prosjek cijena na mediteranskom tržištu tijekom cijelog tjedna. Kako se danas još uvijek trguje, čekamo da se zatvori to trgovanje i onda ćemo sutra znati kolika će točno biti cijena naftnih derivata u sljedećem tjednu. Prema tome, dok god nije cijeli tjedan završen, ne može se govoriti o preciznoj cijeni. Danas je cijena nešto pala u odnosu na jučer. Kako trenutno sad stoji? Sad je 2 sata i 15 minuta, dakle ne trguje se još puno, petak je. Ja vas pitam za vaše predikcije. Ne za točnu cijenu koju ćemo znati sutra, nego me zanima koje su predikcije ministarstva. Kao što sam rekao, čekamo, imat ćemo sutra konkretan izračun. Nema smisla govoriti o nekim predikcijama kada će se vrlo brzo zatvoriti trgovanje i moći se precizno izračunati cijenu.